Janjuš ipak pronašao oprošteno pismo pokojnog brata, pa otkrio mračnu istinu o Mihajlu. Zbog ovoga o tome do sada nije smeo da priča porodici. Učesnik elite Marko Janjušević Janjuš vratio se na imanje nakon što je u Prijepolju sahranio brata Mihaila Janjuševića, a napolju je najteže njegovoj majici koja svakodnevno obilazi sinov grob. Kako smo saznali, komšije u Prijepolju stalno gledaju tužne scene, jer se Markova majka ne miri sa činjenicom da joj sina više nema. Janjuš se vratio u realiti pa je njegova majka samo u kontaktu sa sinom Borisom, koji je na polju. Mihajla je sahranila, a Marko je u eliti i to joj teško pada. Teško ide ta odvojenost. Ona svakodnevno ide na grob sina. Komšije sve vide i to se stalno komentariše. Znate kako to ide u malim mestima, rekao je komšija upućen u sve koji je insistirao da mu se ne objavljuje ime. Janjuševa majka Desanka isprava nije mogla da veruje da joj je sin preminuo, a informacije o tome saznala je iz medija. Nisam mogla da verujem. Novinar me zove i kaže, po Beogradu se šire priče da je Mihajlo izvršio samoubistvo. Rekoh, to nije istina, policija bi javila. Baki pozlilo, krenula da kuka, ja reko stani, čekaj, možda nije tačno. Posle kada su se nadležni organi oglasili, shvatila sam šta se desilo, ali tek postepeno. Prvo sam bila u šoku, a posle me sve stiglo. Ne smem ni da vam kažem kako se osjećam. Ovo je kao san. Moj sin je trebalo da dođe za praznike, tako da sam van sebe. Pričala je skrhana Mihajlova majka Desanka. Janjuš je iz Realitija Elita izašao upravo zbog samoubistva Mihajla. A kako prenose mediji, u stanu na Dorčelu, gde je izvršio suicid, bivši košarkaš je ipak našao oproštajno pismo. Pismo se našlo u Mihajlovom telefonu, a po njegovim rečima, kada je došao u posjed bratovog telefona, jedini je uspeo da ga otključa. Poslao je majici tri srca. Posljednje što je poslao je to bilo. Postavio je majku na pozadinu, i stavio je majkin rođendan kao šifru na telefonu. Pogodio sam šifru iz prve. Rekao je Janjuš nedavno u emisiji Amidži Show. Međutim, on nije hteo da otkriva da je baš u telefonu pronašao i posljednje reči svog brata, zbog toga što nije želeo da sekira svoju majku. Kasnije je Janjuš ipak priznao da je shvatio šta je razlog zašto se njegov brat ubio. On je otkrio da je ipak znao o čemu se radi i o tome javno progovorio. Jao, šta nas nađe, brate moj? Jel ja moram da pričam o ovim stvarima ovde? Kakva muka, brate? Ne mogu. Moram da sam normalan, razumeš? Da mi se majka ne sekira na sve muke kakve ima šta nas nađe, brate moj? Ne možeš da zamisliš, mnogo je to teško sve. Da se to desilo, ne mogu da verujem. Noćima nisam spavao i ne možeš da zamisliš da se to desilo. Da se nagradimo tako, za ceo život. Muka. Neću ni da pričam šta je uzrok, jer ga ne zna niko ovde. Samo znam koliko je to muka. I na kraju moraš da nastaviš da živiš, i da zarađuješ za svoje. Zato moram da budem tu. A glava mi je na 300 strana. Ne možeš da zamisliš kakav je ovo pakao u glavi. 27 godina neko da ima i da se to desi, pričao je Janjuš. Inače, Mihajlo je svoje vremeno otkrio da Janjuš i on nisu bili u dobrim odnosima, iako je bivši košarkaš tvrdio da jesu. Marko je stariji od mene deset godina. Ima svoj život, ja imam svoj. Znam da je tamo par godina i kako ne stižemo da se vidimo i čujemo. Ipak nismo u svađi. Mada nismo u nekim baš bliskim odnosima, ne mogu da lažem. Imamo i dosta drugačiji pogled na svet. Ne želim da neke njegove izjave i dela sa ljudima tamo utiču na mene jer živimo... Dva različita života, rekao je Mihajlo za života. Međutim, nakon što se vratio u realiti, kamere Janjuša ne napuštaju. Sada vidimo i najnovija dešavanja. Janjuš je, sudeći po komentarima, zgrozio čitavu naciju kada je pred svima noćas ima odnose sa Aneli Ahmić, a ni 40 dana nije prošlo od sahrane Mihajla Janjuševića njegovog rođenog brata. Dok mu žena i čerka sede kući, u bolu, zbog porodične tragedije, on bludniči se ljubavnicom. Nakon razgovora, njih dvoje su legli jedno pored drugog i tom prilikom se grlili, pa su plakali i jedno drugom priznali da se vole, a onda su se poljubili, pa opet zaplakali. Nakon što su završili zajedno u krevetu, njih dvoje su vodili ljubav. Budući da se Mihajlo ubio, a da tome nema ni 40 dana, Janjuše su razapeli na društvenim mrežama i naveli da mu ništa nije sveto. Jao, vidite li vi ovog foliranta, jel se ovako pati za bratom? Toliko pati za bratom da je za noć imao tri puta seksaneli. Jadnik prodao porodičnu tragediju da bi pobedio u realitiju. Kom normalnom čoveku bi palo na pamet da posle takve tragedije završi u realitiju sa ljubavnicom, umjesto kući da sedi sa ženom i čerkom? Pustite čoveka, vidite da je zaljubljen do ušiju. Ovo je dno dna. Lepše mu je sa ljubavnicom nego sa ženom i čerkom u ovakvom bolu plaho sam se raznežila koja je ljubav. Ovo je jedina iskrena emocija u ovoj kući, to jest emocija zvana sve za kadar, sve za pobedu. Ovo što oni gledaju u kameru, ne gledaju oni to da vide jel kamera snima, već slučajno im pogled skrene. Pa nisu oni bilo ko pa da razmišljaju da li su u kadru ili ne, oni znaju da jesu. Ovaj Anelin pogled je u stvari Obraćan je Alenu, a znači dok se ne razvedeš, ja ću se malo igrati. Skvati me, ja imam još školu i ovako jedino mogu zaraditi. Bez K nema udarca, a boga mi ni finala. Ovo što mali Uroš opet izvisi, e pa tomu je hvala za 48 sati maltretiranja i ponižavanja koje preživeo da bi, druga razveselio e, ovo su bili samo neki od mnogobrojnih komentara na društvenim mrežama